teška vremena, za par godina o njima ćemo pričati o dobrim starim vremenima. A ako svakom zlu ima i dobroga. Dakle, nisam ja baš prereprezentativan za obratiti vam se, obzirom da smo tu nekako uvijek i u dogovaranju, ali često su i prigovori kako mi malo čvršće držimo tu našu vreću, ne damo kesu s novcima, ne damo novce, ali vama to i ne treba. Vi ste toliko spretni i sposobni i stomatologija je to pokazala da je po onoj narodnoj uzdaj se u se i uspjet ćeš. I na određen način to je dobar putokaz za cjelokupno hrvatsko zdravstvo i vjerujem da će o tome i ministar govoriti, da jednostavno bez vlastitog angažmana i ambicije, naravno i aktivnosti, neće biti ni pomaka. 2022. je Dentex koji donosi prekretnicu. To je poruka koju ne samo da mi šaljemo ovdje u Hrvatskoj, nego je to nešto što se počelo dešavati u cijelom Europu i svijetu, da dolazi jedno novo doba, jedno doba koje neće biti lagano. Čitamo svi novine, portale, gledamo šta se dešava oko nas, ali dolazi jedno novo doba gdje zdravlje čovjeka i sam čovjek trebaju, moraju biti u interesu pažnje sviju nas koji se bavimo zdravljem naših građana. Sajam sa renomiranim liječnicima, stručnjacima, čuli smo iz čak 31 zemlje. Preko 12 godina u uvodnom izlaganju je rečeno da se ovaj sajam gradi, a mogu reći da sam osobno zajedno sa Konarnosom Pesom sudjelovala ne u organizaciji ovog sajma, ali u isto vrijeme godinama se organizirao sajam za osobe starije životne dobi i sajam prava doba i znam koliko je i vašeg osobnog, a i entuzijazma vaših suradnika ugrađeno da bi ovaj sajam bio ono što danas jest, a to je najveći sajam dentalne opreme za ovaj dio Europe. Čuli smo 250 izlagača s 31 zemlje. Vaše buduće poslovne partnere stomatologe.